bilo kog ispred Srpske pravoslavne crkve, nakon što je Srpska pravoslavna crkva dozvolila sebi da proklamira jednog radikalnog četnika u liku i dijelu Vojislava Šešelja, osuđenog haškog zločinca, govori dovoljno samo za sebe. Dakle, s tim činom, barem što se mene osobno tiče, je napravila jedan korak u krivom smjeru, definitivno je tu crta koju ja osobno i vjerujem velik broj Hrvata ne možemo prijeći, niti ćemo prijeći, ali o tome su trebali voditi računa ljudi koji bi trebali biti od vjere i duha. Trebali su biti puno produhovljeniji, puno mudriji. Te brade duge su trebale ipak značiti i simbolizirati nekakvu mudrost, prosvjetljenost. Nažalost, doživjeli smo ponovno u realizaciji Srpske pravoslavne crkve umjesto vjere i ljubavi i ekumenizma isključivo i onu istinsku nepatvorenu refleksiju srpske hegemonije. Ne mogu drugačije tumačiti.